Svako mjesto ima svoju priču. Priču o ljudima koji u njemu žive, o generacijama koje ga stvaraju i o viziji onih koji vjeruju da uvijek može biti bolje. Ljubeščica posljednjih godina odlučno korača naprijed. Korak po korak stvaraju se bolji uvjeti za život, za obitelji, djecu, mlade, poduzetnike i sve naše mještane. Iza svakog projekta stoji jedna jednostavna želja, da Ljubeščica bude mjesto u kojem se ugodno živi, sigurno odrasta, uspješno radi i s ponosom ostaje. Svaki je projekt dio jedne veće slike, slike općine koja ne čeka budućnost, nego je svakodnevno gradi. Zato danas s ponosom gledamo na ostvareno, ali s još većom odgovornošću gledamo prema onome što tek dolazi. Svaka investicija ima svoj pravi smisao tek kada unapređuje život ljudi. Zato se u Ljubeščici ne ulaže samo u ceste, zgrade i komunalnu infrastrukturu, već prije svega u ljude, u djecu, mlade, obitelji, starije stanovnike i sve one koji svojim radom, aktivnostima i zalaganjem pridonose životu mjesta. U proračunu općine Ljubeščica za 2026. godinu za rad dječjeg vrtića Leptirić osigurano je više od 602.000 eura, čime se stvaraju kvalitetni uvjeti za predškolski odgoj i sigurno odrastanje djece. Podrška se nastavlja i tijekom školovanja. Za produženi boravak osnovnoškolaca koji pohađa 35 učenika, općina osigurava značajno sufinanciranje od preko 30.000 eura, a kroz sustav stipendija pomaže učenicima koji se obrazuju za deficitarna zanimanja, te studentima u nastavku njihovog obrazovanja, za što se godišnje izdvaja po 20.000 eura. Briga za stanovnike svih generacija vidi se i kroz uskrsnice i božićnice za umirovljenike i korisnike inkluzivnog dodatka, potpore za novorođenčad te kontinuiranu podršku udrugama, sportskim društvima, vatrogascima i organizacijama koje svojim radom obogaćuju život Ljubeščice. Na kraju, svi ovi programi i potpore imaju isti cilj, da Ljubeščica bude mjesto u kojem djeca imaju sigurno odrastanje, mladi priliku za budućnost, obitelji podršku, a stariji stanovnici osjećaj brige i poštovanja. Budućnost svakog mjesta počinje dječjim osmijehom, prvom igrom, novim prijateljstvom i sigurnim korakom prema svijetu koji tek upoznaju. Upravo zato dogradnja dječjeg vrtića Leptirić donosi novu vrijednost najmlađim stanovnicima Ljubeščice i njihovim obiteljima. Novi prostori vrtića otvorili su vrata za 32 nova mjesta, za male istraživače, njihove igre, pitanja, prve uspjehe i svakodnevna otkrivanja. Dogradnjom 2 nova dnevna boravka, jednog za vrtićku i drugog za jasličku skupinu, stvoreni su bolji uvjeti za bezbrižno odrastanje i kvalitetan predškolski odgoj. Uz potporu europskih i nacionalnih sredstava te Varaždinske županije, novi prostori opremljeni su suvremenom didaktičkom, senzomotoričkom i sportskom opremom koja djeci pruža više prostora za igru, učenje i razvoj, a odgojiteljima omogućuje kvalitetnije uvjete za njihov važan posao. Najveća infrastrukturna investicija u povijesti općine Ljubeščica nije samo ulaganje u novu infrastrukturu. To je ulaganje u očuvanje okoliša, kvalitetniji život i temelje za daljnji razvoj gospodarstva i nove investicije u Ljubeščici. Zajedničkim snagama Hrvatskih voda, Varkoma i općine Ljubeščica, te uz potporu Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, realiziran je projekt vrijedan više od 7,23 milijuna eura u svojoj prvoj fazi. Izgrađeno je gotovo 11 km nove kanalizacijske mreže i više od 340 priključaka, čime će više od 1000 stanovnika dobiti mogućnost priključenja na suvremen sustav odvodnje. Posebna vrijednost ovog projekta je i uređenje prometnica koje su bile obuhvaćene radovima. Nakon završetka izgradnje kanalizacijske mreže, ceste su potpuno obnovljene. Neke su ulice na svoje uređenje čekale godinama, upravo kako bi se radovi mogli izvesti cjelovito i kako se novo uređene prometnice više ne bi naknadno prekapanjem oštećivale. Za uređaj za pročišćavanje otpadnih voda izdana je uporabna dozvola, čime su ispunjeni svi preduvjeti za njegovo puštanje u rad i završetak ove važne infrastrukturne cjeline. Iza ovog projekta ostaju kilometri nove infrastrukture, uređene ulice i važan trak jednog razdoblja ulaganja u Ljubeščicu.
Prometnica koja svakodnevno povezuje stanovnike, gospodarstvo i okolna mjesta dobiva novo lice. Rekonstrukcija državne ceste DC24 na dionici od Moždženca do Ljubeščice jedno je od najznačajnijih prometnih ulaganja posljednjih godina. Projekt vrijedan više od 3 milijuna eura, koji u cijelosti financiraju Hrvatske ceste, obuhvaća potpunu obnovu kolnika, izgradnju pješačke i biciklističke staze, uređenje sustava oborinske odvodnje te postavljanje nove prometne signalizacije. Već su završeni radovi na dijelu dionice od mosta preko potoka Ljuba Voda do rotora, zajedno s novom pješačkom stazom, dok se radovi nastavljaju prema Moždžencu. Istodobno se priprema i nastavak uređenja državne ceste DC24 od Topličke ulice do granice s Varaždinskim Toplicama. Izgrađena je projektna dokumentacija za novu fazu projekta koja će obuhvatiti izgradnju pješačke i biciklističke staze kroz Ljubeščicu i Kapelu Kalničku, te uređenje sustava oborinske odvodnje. Planirana dionica kroz Kapelu Kalničku duga je oko 1,5 km, a procijenjena vrijednost investicije iznosi 1,7 milijuna eura. Ovim projektima Ljubeščica dobiva sigurniju, uređeniju i kvalitetniju prometnu infrastrukturu koja odgovara potrebama današnjeg života. Dostupna i kvalitetna zdravstvena skrb jedna je od najvažnijih potreba svakog stanovnika. Zato u Ljubeščici nastaje novi dom zdravlja i ljekarna ukupne vrijednosti 3,6 milijuna eura. Projekt se ostvaruje suradnjom Ministarstva zdravstva, Varaždinske županije, Doma zdravlja Varaždinske županije, ljekarne Varaždinske županije i općine Ljubeščica, kao primjerom uspješnog povezivanja različitih razina javne vlasti. Radovi napreduju prema planu, a novi objekt iz dana u dan poprima svoj konačni izgled. Završava prva faza izgradnje, koja obuhvaća rokbau konstrukciju, krovište i vanjsku stolariju. Po završetku, Ljubeščica će dobiti suvremeni zdravstveni centar u kojem će biti ordinacije obiteljske i dentalne medicine, specijalističke ambulante, ljekarna, prostor za logopeda, psihologa i patronažnu službu, čime će kvalitetna zdravstvena skrb biti dostupnija svim mještanima. Na katu zgrade nalazit će se moderna polivalentna dvorana za edukacije, stručna predavanja i društvena događanja, čime će ovaj objekt postati novo mjesto okupljanja i zajedništva. Vrijednost ovog projekta ne mjerimo samo kvadratima suvremenog prostora nove zgrade, već svim onim što će ona značiti ljudima. Da će liječnik, ljekarna i potrebne usluge biti bliže i u boljim i kvalitetnijim uvjetima. Zaštita od poplava jedan je od ključnih preduvjeta sigurnog i kvalitetnog života. Upravo zato Hrvatske vode u suradnji s općinom Ljubeščica provode niz zahvata na uređenju sliva vodotoka Ljuba Voda s ciljem dugoročne zaštite naselja od velikih voda. Podignuta je lijeva obala vodotoka, povećana protočnost korita te dodatno učvršćene obje obale kamenom u betonu. Uz uređeni vodotok izgrađena je pješačka staza s 2 mosta, a uređeni su i pokosi. Ugovorena je i izgradnja taložnice, koja će dodatno pridonijeti smanjenju pronosa-nanosa u nizvodni dio područja, te povećati učinkovitost sustava zaštite i uređenja vodotoka. Trenutačno Hrvatske vode pripremaju i jedan od najvažnijih vodno-gospodarskih projekata na području općine, izgradnju mikroretencije na pritoku Ljubelj. Planirana mikroretencija omogućit će privremeno zadržavanje velikih oborinskih voda i njihovo kontrolirano ispuštanje, čime će se značajno smanjiti opasnost od poplava u nizvodnim naseljima. Sigurne i kvalitetne prometnice temelj su svakodnevnog života. Zato općina Ljubeščica kontinuirano ulaže u obnovu, sanaciju i modernizaciju cestovne infrastrukture, od manjih lokalnih prometnica do rješavanja zahtjevnih problema uzrokovanih prirodnim nepogodama. Jedan od važnijih zahvata u ovoj godini je sanacija klizišta u Vinogradskoj ulici, gdje se u suradnji s Hrvatskim vodama provode mjere za stabilizaciju terena i trajno rješavanje problema koji je ugrožavao sigurnost prometovanja. Za ovaj projekt Hrvatske vode osigurale su sredstva u vrijednosti od 114.000 eura. Istodobno se nastavlja i modernizacija nerazvrstanih cesta na području općine Ljubeščica.
Za provedbu ovih projekata osigurana su dodatna sredstva i to 60.000 eura putem Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te 40.600 eura putem Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine. Briga o ljudima očituje se i u uređenju prostora u kojima se s poštovanjem opraštamo od svojih najmilijih. Projektom vrijednim više od 135.000 eura dograđena je nadstrešnica mrtvačnice, zamijenjeno je dotrajalo krovište na postojećem objektu te ugrađena nova vanjska stolarija. Projekt je financiran uz potporu Ministarstva prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine te sredstvima LAG-a Prigorje-Zagorje. Uređenjem mrtvačnice stvoreni su bolji uvjeti za dostojanstven posljednji ispraćaj u svim vremenskim uvjetima. Nova nadstrešnica posebno će olakšati organizaciju sprovoda u kišnim danima, pružajući zaštitu obiteljima i svim okupljenima u trenucima oproštaja od najmilijih. Radovi su završeni, ishođena je uporabna dozvola, čime je potvrđena usklađenost izvedenih radova i spremnost objekata za daljnje korištenje. Obnovljeni prostor još će dugo služiti svojoj svrsi i biti primjereno mjesto za posljednje ispraćaje. Svaki veliki sportski trenutak počinje na malom terenu. Prvom utakmicom, prvim golom i prvim navijanjem s tribina. Takva mjesta stvaraju uspomene, povezuju generacije i daju dodatnu energiju svakodnevnom životu. Izradom projektne dokumentacije napravljen je prvi važan korak prema ostvarenju ovog sportskog sadržaja. Planirana je izgradnja modernog terena za mali nogomet u samom središtu općine, koji će biti namijenjen djeci, mladima, rekreativcima i svim ljubiteljima sporta. Vrijednost projekta prema projektantskoj procjeni iznosi više od 603.000 eura, a obuhvaća građevinsko-obrtničke radove, sportsku opremu i potrebne elektroinstalacije. Za realizaciju projekta osigurana su sredstva Ministarstva turizma i sporta u iznosu od 210.000 eura kroz program sufinanciranja izgradnje i rekonstrukcije sportskih građevina za 2026. godinu, a dodatne mogućnosti financiranja tražit će se i kroz europske izvore. Sve ceste koje gradimo, svi sustavi koje uređujemo i svaki novi prostor koji stvaramo imaju smisla samo ako služe ljudima koji ovdje žive. Zato je stvaranje uvjeta za ostanak mladih ljudi i mladih obitelji jedan od najvažnijih ciljeva razvoja Ljubeščice. Dugoročnim planiranjem i odgovornim upravljanjem prostorom, općina Ljubeščica već je ranije osigurala preduvjete za projekte koji odgovaraju na stvarne potrebe današnjeg vremena. Pripremljeno zemljište i izrađena potrebna dokumentacija omogućili su da se među prvima u Varaždinskoj županiji uključi u program poticane stanogradnje za mlade i priuštivog stanovanja. U rujnu će sva potrebna dokumentacija biti predana Agenciji za pravni promet i posredovanje nekretninama, koja će provesti daljnje korake, od realizacije izgradnje do dodjele stanova budućim korisnicima. Time će Ljubeščica postati prva općina u Varaždinskoj županiji koja je u potpunosti pripremila sve preduvjete za realizaciju poticane stanogradnje i priuštivog stanovanja za mlade. Ovo nije samo pitanje novih stanova, ovo je ulaganje u ostanak stanovništva, dolazak novih obitelji i stvaranje mjesta u kojem će mladi imati priliku ostvariti svoju budućnost. Prije 15 godina poduzetnička zona Ljubeščica bila je tek ideja i vizija razvoja. Bez ijednog kvadrata zemljišta u svom vlasništvu, općina Ljubeščica krenula je u dugotrajan proces stvaranja prostora za nove investicije. Godine rješavanja imovinsko-pravnih odnosa, priprema projekata i milijunska ulaganja u komunalnu i prometnu infrastrukturu stvorili su temelje za ono o čemu danas možemo govoriti. Poduzetničku zonu spremnu za novi razvojni iskorak. Danas su rezultati tog rada sve vidljiviji. U poduzetničkoj zoni Ljubeščica u najavi je izgradnja nekoliko novih proizvodnih hala, a za buduće investitore projektna dokumentacija nalazi se u visokoj fazi izrade ili je u postupku ishođenja građevinskih dozvola. Sljedeća godina donijet će snažan investicijski zamah. Poduzetnička zona Ljubeščica postaće veliko gradilište novih poslovnih prostora, novih prilika i novih radnih mjesta. Nakon svih godina ulaganja i rada, danas se vidi da je odluka o razvoju poduzetničke zone bila pravi put. Priča o Ljubeščici ne završava ovdje. Ona se nastavlja u svakom novom jutru, u svakom novom projektu i u svakom čovjeku koji vjeruje da zajedno možemo više. Jer budućnost nije mjesto na koje dolazimo,
Budućnost je ono što zajedno stvaramo. Ljubeščica, mjesto života, mjesto budućnosti.